Koliko te košta to što engleski ne govoriš tečno? Ja bih rekla poprilično. Prije svega, propuštaš brojne prilike za napredovanje. Karijerni rast ti stagnira. Možda i financijske prilike nisu u redu. Možda ne radiš sa dovoljnim brojem klijenata. Zamisli što radi tvoja konkurencija. Ona možda ima lošiji proizvod i lošiju uslugu, ali ima bolji engleski. Gdje si ti u toj priči? Isto tako, mentalno što ti se događa da ti se srozava samopouzdanje. Raste strah, poput nekog zida kojeg ti je poslije samo teže preskočiti. Te voljela bi da na engleski počneš gledati ne samo kao na nekakvu zanimaciju u slobodno vrijeme, već kao ozbiljan poslovni alat koji ti pomaže da stekneš dodatnu vještinu na tržištu rada. Dakle, nije engleski tvoj hobi, nego tvoj alat za poslovni rad. I sad se tu sjećam riječi Jima Rona koji je rekao to have more. You have to become more. A Tony Robbins je u Birminghamu prije 3 godine rekao da se svi mi moramo upskillati i obavezno steći novu financijsku vještinu u životu. Pošalji ovaj video ženi koja želi više, ali zna da mora podići svoje komunikacijske vještine na engleskom.